Unatoč najavama kako su iz vlade odustali od uvođenja poreza na nekretnine, premijer Andrej Plenković izjavio je kako će uskoro biti poznat novi datum primjene navedenog zakona. Ustvrdio je kako je odgoda posljedica političke procjene prema kojoj je nužno vidjeti koje su posljedice tog poreza, važnog za jedinice lokalne i područne samouprave kao nenamjenski prihod. Podsjetimo kako će se danas kod Onofrijeve fontane održati prosvjed protiv uvođenja poreza na nekretnine u organizaciji Mama iz Dubrovnika. Iz vlade stižu vijesti kako će u buduće korisnici moći odustati od stambenih kredita u roku od 14 dana bez navedenog razloga. Ukoliko taj prijedlog prođe saborsku proceduru, banke će biti obvezne detaljno izvijestiti klijenta o svim troškovima kredita, iznijeti detaljan izračun efektivne kamatne stope, a zakon predviđa i promjene u ocjeni kreditne sposobnosti. U noći sa subote na nedjelju 26. na 27. kolovoza policijski službenici prometne policije provest će akciju pojačanog nadzora alkoholiziranosti vozača. Vatrogasci iz Dubrovačko-neretvanske županije pridružit će se obilježavanju 10. godišnjice kornatske tragedije. Radi se o projektu Srce Kornatsko, čiji je cilj pomoći djeci i roditeljima s malignim bolestima. Vatrogasna zajednica Dubrovačko-neretvanske županije u suradnji s gradom Dubrovnikom obilježit će tužnu obljetnicu u nedjelju na Pilama u 21 sat. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati Tjednik, emisiju koja donosi pregled najvažnijih zbivanja u tjednu za nama. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.